U ime grada, u ime svih djelatnika gradske uprave, djelatnika komunalnog poduzeća koji su išli u srednju školu Antun Matijašević Karamaneo, koja je u velikome pridonijela da naša djeca ostaju ovdje na otoku Visu. Čestitam i želim puno uspjeha svima učenicima, svima nastavnicima i da nam se broj učenika u srednjoj školi iz godine u godinu povećava. Pozdravljaju vas bivši učenici i učenice srednje škole Antun Matijašević Karamaneo. Ovom prilikom želimo sretan ulazak i sretnu nastavu u novoj školskoj zgradi srednjoj školi. Hvala. Pozdrav. Pozdravljamo iz osnovne škole Komiža, mi bivši učenici vaše škole i čestitamo vam na otvorenju nove škole. Pozdrav od odgajateljica dječjeg vrtića Vis i bivših učenica srednje škole Antun Matijašević Karamaneo. Želimo vam puno sreće i uspjeha u daljem radu. Pozdrav! Ja sam Dino Valjić. Pozdrav, ja sam Prosperino Brajičić. Pozdrav, ja sam Miće Ivčević. Mi smo pohađali srednju školu Antun Matijašević Karamaneo, smjer kuhar. Želim pozdraviti sve učenike i buduće učenike srednje škole Antun Matijašević Karamaneo i poželjeti im puno sreće u školovanju. Dragi Višani, učenici, profesori srednje škole Antun Matijašević Karamaneo, šaljem vam velike pozdrave iz Švedske. Želim vam uspješnu novu godinu i slušajte meštre i sumo ako budete uspješni ko što se ja bi, moćete doći ovako radit vanka gdje sam ja, u prave restorane i u prave kužine. Pozdrav iz Švedske. Veliki pozdrav sa bivše srednje škole Antun Matijašević Karamaneo. Pozdrav svim sadašnjim i budućim, ali i bivšim, kako učenicima, tako i profesorima najbolje srednje škole na Jadranu, a i šire. Zdravi veseli bili profesorice i profesori, svi djelatnici i učenici srednje škole Antun Matijašević Karamaneo. Ja sam Velimir Poretić, bio sam naš učenik od 2005. do 2008. godine. Vaša škola, zgrada, sada za vas već stara, u meni budi mnogo nostalgija. U njoj sam proveo jedno lijepo vrijeme. Sve što želim poželiti učenicima, nek ustraju na svome putu, nek slušaju svoje srce i neka budu ljudi. A vama, učiteljima, profesorima, profesoricama i svim djelatnicima želim mnogo strpljenja sa nadolazećim generacijama. I pročitao jednu pjesmu. Evo, kaplje ljubavi.
Ljubav mi je ova pomiješila kapi tuge, kapi sreće, kapi strasti, sve kapi, kapi su srca i sve one blistaju u zrakama sunca. Pozdrav iz Zlatnog Praga. Evo nalazimo se ispred Interlibera u Zagrebu. Razlog zašto smo ovdje taj što smo zapravo među prvim, što je zapravo među prvim posjetima Interliberu bio upravo taj sa srednjom školom. I ja sam već u srednjoj školi razmišljala o tome da bi mogla možda ozbiljnije početi pisati poeziju i počela sam se više interesirati za poeziju. I kad smo te godine posjetili Interliber, meni je zapravo prošlo nekoliko puta kroz glavu kako bi bilo lijepo jedne godine da i moja knjiga bude ovdje ili da gostujem na jednom programu. E pa, ove godine se dogodilo to da su čak dvije moje knjige na Interliberu i da sam gošća programa. Bog! Ja sam Natalija Bošić i slikarica sam. Evo, izad su moji radovi. Pripremam veliku izložbu sljedeće godine u Zagrebu. Znači, zagraću puno malih minijatura, evo možete vidjeti. Znači, ja sam isto završila srednju školu na Visu i bilo mi je lijepo. Mislim da je jako bitno da pronađete svoj put i bavite se onim što volite. Tako da vam želim puno sreće i upornosti u pronalaženju svoga puta, a svim vašim profesorima puno strpljenja i veselja. Eto, škola, sretno! 1, 2, ovo je proba. Ne znamo šta da kažemo, u ovom videu ćemo samo reći Bog, ja sam Juratlija. Bog, ja sam Juratlija. Studiram agronomiju. Studiram na agronomiju. Srednja škola nam je bila super. Predobra. Hvala. Hvala. Pozdrav učenicima i profesorima iz naše bivše srednje škole Antun Matijašević Karamaneo. Od ekipe iz... iz spoja. Iz spoja. Ako što je već dok možete? Sa ozbiljno. Pozdrav ekipi iz srednje škole Antun Matijašević Karamaneo. Od vaših bivših učenika, trenutno stacionirani u kompaniji Ericsson Nikola Tesla. I budućih kolega, ako finite Fedr. BMF. Fedr. Slušajte njeg. On je dva intro. Dobro. Čemo gremo tako da mora? Čemo tako da mora. Pozdrav. Pozdrav srednjoj školi Antun Matijašević Karamaneo. Ok, ajde Ivane, reci nam nešto o doktoratu kojeg planiraš upisati u Japanu. Ja ću upisati doktorat u Japanu. Ja sam bio željan znanja i dalje sam željan. Srednja škola je bila prvi korak u doktoratu. Ured. Što si ti završio, Vlatko? Srednju školu. I diplomski studij pomoska na učinu. Što preporučaš Ivane svojim budućim kolegama? Svojim budućim kolegama preporučam da uče što više i da budu dobri učenici, to će im se spatiti. Opiši nam tri riječi srednju školu, Vlatko. Populus, populi, populo. Čuja? Super cool, urbano. Dinamično. Fantastično. Ok, i još jedna riječ za kraj, Vlatko. Nevezano. Za srednju školu. Nevezano. Vijadukić. Moja zadnja riječ je... Budite dobro. To učen sam. Bog, pozdrav Antune. Super je bilo biti dijelom tvog malog, ali veselog i vrijednog tima. Rado se sjetim vremena provedenog s tobom koje je zasigurno uveliko utjecalo na moj osobni i profesionalni razvoj. Još radije da nasretnem tvoje vrijedne djelatnike i s ponosom ističem tvoje ime kroz radi život. Želim ti uspješan rad i dobru zabavu u novim prostorima.
Pozdrav srednjoj školi Antun Matijašević Karamaneo. Ja sam Sara, bivša učenica Opće gimnazije u Visu, nakon koje sam završila stomatološki fakultet u Zagrebu, gdje sam se i zaposlila. Nastavila sam svoje daljnje obrazovanje na postdiplomskom doktorskom studiju. Jako sam sretna što sam Opću gimnaziju završila baš u Visu, jer sam imala izvrsne profesore, te sam stekla odlično predznanje. Stoga ovim putem pozdravljam sve drage profesore, te svim sadašnjim budućim učenicama želim puno sreće i uspjeha. Evo, veliki pozdrav mojoj bivšoj srednjoj školi na Visu i cijeloj ekipi, posebno onom dijelu koji je mene i moju generaciju prije više od 10 godina sad ispratio iz školskih klupa. Moram priznati da vas se često rado svih prisjetim i da dan danas uvijek sa velikim ponosom na svom radnom mjestu, a tako i tijekom studija, da sam uvijek isticala svoje porijeklo, svoju srednju školu. Njoj mogu zahvaliti što je postavila iznimno čvrste temelje meni osobno, ne samo što se tiče obrazovanja i znanja, već i one neke životne temelje koje svakodnevno evo, nastojim slijediti, bilo na svom poslu, ali i privatno. Veliki pozdrav! Dragi moji učenici i učenice srednje škole Antun Matijašević Karamaneo na Visu, jako mi je drago za otvorenje nove zgrade srednje škole i kao bivši učenik te škole iznimno sam ponosan što sam završio tu srednju školu. Ja sam inače Sandro Bogdanović i biolog sam i evo šaljem vam jedan veliki lijepi pozdrav, bravo za novu školu. Ovo nije još jedna emisija na HRT-u, niti na RTL-u. Ovo je neplaćeni propagandni program. Ja sam Jura Atlija, student druge godine hortikulture na Agronomskom fakultetu u Zagrebu. A ja sam Matej Vodopija, student znanosti i okolišu na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. I što nam je zajedničko? Srednja škola Antun Matijašević Karamaneo u Visu. Jako nam je drago što je srednja škola dobila novu zgradu. Srednja škola nam je također dala jako dobru podlogu za daljnje obrazovanje. Kroz srednju školu upoznali smo neke od naših najmilijih prijatelja. Putovali smo jako sa srednjom školom i sudjelovali na mnogobrojnim projektima, kako unutar naše zemlje, tako i izvan nje. Te na kraju, srednja škola dala nam je neka iskustva koja su nas učinila ljudima kakvi smo danas. Sigurno vas zanima nešto pobliže o srednjoj školi u kojoj smo Jura i ja išli. Pa odgovorit ćemo na neka od često postavljenih pitanja. Tko su vam bili najdraži profesori? Luisa Radišić. Profesori Siniša i Alma Vodopija. Što ste najviše mrzili u školi? Izgorene krosane za marendu. Ja sam najviše mrzio ljetne praznike jer tad škole ne bi bilo skoro 3 mjeseca. I izlete na Hvar. Koji su vam najljepši doživljaj iz srednje škole? Sve. Znate li tko je bio Antun Matijašević Karamaneo? Antun Matijašević Karamaneo. Nema vremena, hvala. Sretno svim učenicima i profesorima. I učenicima i profesorima. U novoj zgradi. Nadamo se da se nećete izgubiti po zgradi. I zato srednja škola. Hvala!